Egzodus Hrvata Srednje Bosne potpun je, kaže se u večerašnjem izvješću iz Viteza, i dodaje: preko 15.000 Hrvata luta ulicama i šumom, tražeći spas ispred muslimanskog noža. Potpuno su spaljena i iseljena sela Travničke općine, 5 župnika župe Gornji Dolac i Travnik je uhićeno. Borili smo se kada je rat bio u Hrvatskoj, kaže se dalje u ovom izvješću, zaustavljali konvoje oružja. Naši momci ginuli su po poljima Hrvatske. Sada smo sami, uslišite nam posljednju molitvu i kažite svijetu za našu patnju. Pomozite nam da kao veliki Hrvati umremo na svojim stoljetnim ognjištima, kaže se u apelu iz Srednje Bosne. Uspjeli smo večeras posredstvom radioamatera i da stupimo u vezu sa našim suradnikom Marijom Topić i evo njenog izvješća. Napadi muslimanskih snaga na Lasmansku regiju se nastavljaju. Tijekom večeri napadnuta su hrvatska sela Novoga Travnika. Napad je počeo oko 5 sati iz rejona Pečuva, a napad je izveden i na Rele i sela Rastovce. Na sam grad spalo je nekoliko projektila. Poginuo je jedan bojovnik, a 6 civila je ranjeno. Travnički Hrvati se još uvijek iseljavaju. Do sada ih je najviše smješteno u Novoj Biloj, Vitezju i Busovači, te jedan dio u Novome Travniku. Iz Brajkovića i Grakovčića jučer je posredovanjem Onkropora evakuirano oko 5.000 civila, žena i djeca. Prilikom izvlačenja snage mosta djelovale su minobacačima i pješačkim naoružanjem. Sinoć je u selu Brajkovićima zapaljena crkva i kapelica u Čuklima. Muslimanske podeljale hode u svom divljem napadu i želji za uništenjem svega što je Hrvatsku nisu predstavljene od najpodlijih i gnusnijih zločina. Ubili su 2 svećenika koji su bili u Brajkovićima, za Franju Križanca i don Pericu Karajčića. 2 časne sestre odvedene su u nepoznatom pravcu od strane mudžahedina, i to Izabela Fuljić i Tihoslava Bizas. Tijekom večeri i jutra muslimanske snage provocirale su i pokušale izvesti pješački napad na crte obrane u Busovači. Hrabri branitelji uspješno su odbili takve napade. I u vrijeme dok vam šaljemo izvješće, muslimanske snage napadaju crte obrane Hrvatskog vijeća obrane u Lasmanskoj regiji. Ponovno se napada Busovača, izbjeglice iz Travničke općine pristižu. Hrvati Srednje Bosne, krvava Lasmanska regija, znači dati odgovor na sve ove napade. Predsjednik Hrvatske zajednice Herceg Bosna Mate Boban uputio je vladi Hrvatske sljedeće pismo, citiram: besprimjerna zločinačka agresija i etničko čišćenje Hrvata od strane muslimana po direktnoj zapovjedi Alije Izetbegovića u području Travnika, Novog Travnika, Viteza, Busovače, Kiseljaka, Fojnice, Zenice, Kaknja, Konjica, Jablanice traje neprekidno već 2 mjeseca. U egzodusu je preko 100.000 Hrvata, a ubijenima se ne zna broj. Prema izvješćima ista sudbina ovih dana očekuje Hrvate Tuzle, Usore, Žepča, Valeša, Bugojna, Gornjeg Vakufa i Prozora. Zbog vama poznatih razloga ovo je žrtva bez prava na učinkovitu obranu, te smo prisiljeni prvi i posljednji put zamoliti vas za pomoć u svim relacijama vaših mogućnosti, kaže predsjednik Mate Boban u pismu upućenom vladi Hrvatske. A predstojnik odjela za obranu Hrvatske zajednice Herceg Bosna Bruno Stojić obratio se danas bojovnicima i časnicima Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatima Srednje Bosne, citiram: i u ovom za sve nas teškom trenutku znajte da niste sami i da ste dio neraskidivog hrvatskog korpusa. Poduzmite što je u vašoj moći, preorganizirajte našu obranu, rasporedite pravilno snage koje nisu male i vjerujte u uspjeh. Uzmicanja nema više ni pred kim. Ko god puca na vas, vaš je neprijatelj i imate pravo odgovoriti na isti način. Za ovaj rat mi nismo se spremali, ali ga moramo prihvatiti. S vjerom u sebe i ljubavlju u svoj dom i hrvatski narod, svi na svakom mjestu u obrani domovine, kaže na kraju predstojnik Bruno Stojić. U Mostaru i danas, nažalost, sve postavljeno. Snajperi tuku, također i minobacači. Muslimanske snage su kasno poslijepodne minobacačkim projektilima zasule liniju razdvajanja u samom središtu Mostara i brdo Hun, a zatim pokušale i pješački proboj u samom gradu. Borbe još nisu prestale.